zamolio bih vas da pogledate u Stari Zavjet, u knjigu proroka Izaije. Knjiga proroka Izaije, znači ako imate Stari Zavjet, pogledat ćemo 6. poglavlje. Znači 6. poglavlje. Knjiga proroka Izaije. Znači poglavlje 6. Čitat ćemo stihove od 1 do 8. Isaiah chapter 6. Verses 1-8. Zamolio bih vas da ustanete kada čitamo Božju riječ. Biblija kaže: one godine kad umre kralj Uzija, vidjeh Gospodina gdje sjedi na prijestolju, visoku i uzvišenu, a skuti mu i ispunjahu hram. Iznad njega stajahu serafimi, svaki po 6 krila. Dvama su zaklanjale lice svoje, tvoje, dvama pak zaklanjahu noge svoje, a dvama su letjeli. I vikahu jedan drugome i govorahu: svet, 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 Gospod nad vojskama. Puna je zemlja slave njegove. I od glasa kojim viknu, zatresu se šte dovraci na pragovima i dom se napuni dimom. Na to rekoh: jao meni, jer propadoh, da ja sam čovjek nečistih usana i usred puka nečistih usana ja prebivam. Jer oči moje vidješe kralja, Gospoda nad vojskama. Tada doletje k meni jedan od serafima, a u ricu mu bijaše žerjava što je klještima uze sa žrtvenika. I dotače se mojih usta te reče: evo, ovo se dotače tvojih usana. I tvoje je bezakonje maknuto, a tvoj grijeh očišćen. Tada začu glas Gospodnji što govoraše: koga ću poslat i tko će nam poći? A ja rekoh: evo me, mene pošalji. Amen. Oče nebeski, hvala ti na ovim stihovima koje smo pročitali. Hvala ti, Gospodine, na tvome sinu Isusu Kristu. I hvala ti da je on taj koji je položio svoj život za nas. I molim te, Gospodine, da nas dotakneš večeras, da nam pomogneš, da možemo nešto naučiti iz ovih stihova. Pomogni meni kad budem objašnjavao tvoju riječ. Makni sve ono što je loše u meni i molim te da ti govoriš kroz mene. Molim te da nakon ovog sastanka, kada idemo doma, budemo ljudi koji će željeti služiti tebi. Molim te u tvoje sveto ime, ime Isus. Amen. Izvolite sjesti. Ovo su poznati stihovi iz proroka Izaije i često puta smo propovijedali iz njih i govorili, i poznati stihovi i stihovi koji nam pokazuju kakav je Bog. Svi mi imamo neku svoju sliku o Bogu. Svi mi zamišljamo nekako Boga. I mi kao kršćani, oni koji smo prihvatili Boga, moramo znati da je najispravnija slika o Bogu ona koju daje Biblija. I ako želimo upoznati Boga, ako želimo nešto naučiti o Bogu ko je i kakav je, onda trebamo čitati Bibliju. To je znači osnova naše vjere, to je osnova svega. Božja riječ kroz koju se Bog objavljuje ljudima. I još jedna stvar koja je važna, kada mi prihvatimo Isusa kao spasitelja, tek onda možemo razumjeti Bibliju. Do kraja. Mogu ljudi koji su nevjernici nešto razumjeti, ali ne mogu u potpunosti. Jer Biblija kaže da je Duh Sveti onaj koji nas upućuje u svaku istinu. On nas poučava, on nas objašnjava što je istina. I ako želimo naučiti nešto o Bogu i vidjeti kakav je Bog, onda je najbolje da čitamo Bibliju i možda da nađemo
neke stihove koji direktno govore o tome kakav je Bog. I vidimo ovdje da starozavjetni prorok Izaija je doživio Boga, vidio je Boga. Kaže ovdje, vidio one godine kad umre kralj Uzija, vidio sam Gospodina gdje sjedi na prijestolju. Visoku i uzvišenu, a skuti su mu ispunjavali hram. Malo prebacujem s aorista na perfekt. Vidite da mi se prije jezik malo splel. To je samo još jedan dokaz da treba koristiti perfekt, a ne aorist. Hoću reći, Biblija nam govori o tome ko je i kakav je Bog. Izaija je vidio Gospodina. I što je prvo vidio kod Gospodina? Gdje sjedi na prijestolju? Ne. Gdje sjedi na prijestolju? Ko je Bog? Bog je onaj koji sjedi na prijestolju. Što to znači sjediti na prijestolju? Znači biti gospodar svega. Biti kralj nad kraljevima. Sve je njegovo. On sjedi na prijestolju. I onda moramo polako tu svoju sliku o Bogu poravnavati prema onome što govori Biblija. Nije Bog nekakav slabić koji ne može promijeniti nikakve stvari. Nije Bog onaj koji ne može ništa učiniti. Pa meni je čovjek rekao, di je Bog bio kad sam ja bio u rovu? Što Bog ništa nije učinio? Di je Bog bio kad je moje dijete od 2 godine umiralo od raka? Gdje je Bog bio? Imaju ljudi pitanja. I opravdano. Ali Biblija daje odgovore. Bog je na prijestolju. Bog je gospodar svega. Ali Bog je čovjeku dao slobodnu volju. I ono što se događa danas na ovoj zemlji nije radi Boga. Nije loše na ovoj zemlji radi Boga, nego je loše radi tebe i mene. Radi toga jer smo se dali prevariti đavlu u ovom svijetu, svome tijelu, grijehu i tako dalje. Gospod je na prijestolju, uzvišenu i visoku. I skuti mu ispunjavaju hram. Što to znači? Bog je na prijestolju visoko uzvišenu, ali se Bog i danas brine za hram, za ovu zemlju. Kaže na jednom mjestu Biblija da je zemlja podnožje stopalama njegovim. On stoji na zemlji. On se brine za ovu zemlju. Možda izgleda Bog je tamo daleko na prijestolju visoko uzvišenu i sad on ne mari za nas. On baš ga briga što sad mi tu dole radimo, bolje da se svi pokoljemo, potučemo, posvađamo. Ali nije takav Bog. Bog gleda. Ali kako se Bog može uključiti u tvoj i moj život ako mu ti ne daš prostora za to? Ako mu ti bar malo ne otvoriš srce? Ako ga bar malo ne prizoveš? Ako mu ne daš bar malo mogućnosti da ti nešto pomogne? Bog se brine. I Bogu nije nevažno sve ovo što se događa pred našim očima. Bogu je žao što se ovo događa. Bogu nije drago da se grijeh širi. Da ljudi iz dana u dan postaju gori. Da iz dana u dan ima grijeha sve više. Bog brine u vezi toga. Bog brine. Ali tu je naš problem. Druga točka koju danas želim reći, da je Bog svet. Bog je na prijestolju. Bog je gospodar svega. I taj Bog je sveti Bog. I vikahu jedan drugome i govorahu, svet, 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 Gospod nad vojskama. Puna je sva zemlja slave njegove.
Bog je svet. Što to znači svet? Bog je bez grijeha. Bog je bez grijeha. Bog je ljubav, govori Biblija. Ljubav, svetost, bezgrešnost, to ide zajedno. Ljubav bližnjemu ne čini zla. Ako ne čini zla, znači da je to nešto dobro. Bog je bez grijeha, Bog je ta savršena ljubav. On želi pomoći i tebi i meni. Bog je na prijestolju i Bog je svet. I Biblija o tome govori na puno mjesta da je Bog svet. Isus je bio svet. Isus je bio bez grijeha. Isus je rekao Židovima, možete li mi dokazati koji grijeh? Mislite da mu ne bi dokazali? Odmah bi mu dokazali. Mislili bi, pa izmislili su, ali su lažno svjedočili. Lažno su svjedočili, izokretali su njegove riječi. Znamo kako se to čini. To smo dobro naučili kroz ovaj život. Kako ljudi vješto manipuliraju riječima, izokreću i tako dalje. I onda su ga na kraju ubili zbog samo jednog grijeha. Zato jer je rekao da je kralj Židova. I gore je pisao Isus Nazarećanin, kralj židovski. Ispravljam se od prošli put. Ako se sjećate, krivo sam rekao sam Isus Krist, kralj židovski. Ne, Isus Nazarećanin, kralj židovski. Oprostite, to je bila moj propust, ali evo, odmah sam bio na to upozoren. Malo sam se zanio dok sam propovjedao, pa sam malo evo, pogrešio. I to samo pokazuje da sam ja običan grešnik. I da kad govorim ovo, koliko god se ja trudim da to bude najbolje i koliko god se molim da me Duh Sveti ispuni, još uvijek pogrešim. I zato sve ono što čujete iz propovjedonice, imate pravo provjeriti. Imate pravo, jer to nije Biblija. Vidite, nažalost, neki misle da ako oni govore propovjedonice da je onda to savršeno. To je krivo, pa to Papa govori. Papa kad sjedne u svoju stolicu, on govori ex katedra, to znači da govori bezgrešno. I sad su se sjetili neki, ne znam, pa pentekostalci, baptisti, ovo i ono, koji kažu, je pa i mi, dok propovjedamo, mi smo puni Duha Svetoga i sve što kažemo je točno. To nije točno. To nek oni zaborave. Jedino piše u Bibliji ono što je točno. Ti i ja, kako god misliš da si dobar propovjednik, itekako možemo pogriješiti. I možda krivo nešto razumjeti. Ali Bog je tu da nas ispravi. Ako nešto kažeš krivo, kažeš Bože oprosti mi, nisam to dobro razumio, pokajaš se i Bog će ti pokazati. Nije problem reći, ili nije problem reći ne znam. Ne možemo sve razumjeti. Bog nam može upućivati u svaku istinu i možemo iz dana u dan sve više spoznavati. Ali ne može mi niko reći da on sve razumije savršeno iz Biblije. Sigurno ne. Onda bi bio poput Boga. A takav ne postoji, nažalost. Koji je znači rođen i od muškog i od ženskog sjemena. No, evo da se vratimo na našu temu. Točka 1. Bog je na prijestolju. Točka 2. Bog je svet. I evo kod točke 2, ovo je jako važno. Puna je sva zemlja slave njegove. Puna je sva zemlja slave njegove. Ljudi moji, okrenite se oko sebe. Sva zemlja je puna slave njegove, slave Božje. Kako moraš biti slijep da ne vidiš? Da ne vidiš da je Bog sve to tako prekrasno stvorio. Kako ne možeš vidjeti Boga u svom životu? Ne možeš ga vidjeti zato jer si ga odbacio. Zato ga ne možeš vidjeti. Ne možeš vidjeti Boga u cvijetu. Zašto?
Jer si odbacio Boga. Zašto ne možeš vidjeti Boga u ovom jorgovanu koji tako prekrasno miriši? Zašto ne možeš vidjeti da je Bog stvoritelj toga? Da je Bog onaj koji je sve stvorio, da je puna zemlja slave Božje. Bog je stvorio sve to. Sve je to stvoreno njemu na slavu. Zašto ne možeš vidjeti, odnosno ne možeš razumjeti koliko ima zvijezda? To je Bog stvorio zato da se vidi kakva je njegova slava. Puna je zemlja, mogli bi reći i svemir, slave njegove. Malo baci pogled u svemir. Ako imaš priliku, evo, brat Alen nekad imao teleskop, pa smo tu gledali. To ne biš vjerovati. Čim imaš bolji teleskop, tim dalje vidiš. I tim otkrivaš nove zvijezde. I samo ti se, i gdje je tu kraj? Ali ima kraj. I Bog zna gdje je kraj. Ali mi ljudi ne možemo to spoznati. Puna je zemlja slave njegove. Bog je stvarno dobar. I Boga možemo prepoznati u tome da je nas stvorio. Jer smo mi stvoreni na sliku Božju. I rekli smo da možemo vući tu analogiju da je Bog trojstven i da smo i mi kao ljudi trojstveni. Jer smo stvoreni na sliku Božju. Duh, duša i tijelo. Ali, pošto nam je duh mrtav, ako nismo spašeni, onda nismo kompletne osobe. I tek kad si kompletna osoba, dok tvoj duh oživi, onda možeš razumjeti duhovne stvarnosti. Onda tek možeš vidjeti da je Gospod na prijestolju, da je Gospod svet i da je puna zemlja slave njegove. I još jedna važna stvar, to bi bila treća točka večeras. Što se događa kada shvatimo da je Bog na prijestolju i da je Bog svet? Na to rekoh, jao meni, jer propadoh, ta ja sam čovjek nečistih usana i usred puka nečistih usana ja prebivam. Jer oči moje vidješi kralja Gospoda nad vojskama. Kada doživiš Boga, kada osjetiš Boga, onda samo jedna stvar koja ti treba doći, do koje moraš doći, a to je da si grešan. Ja sam čovjek nečistih usana. Kada vidiš svetog Boga, onda možeš shvatiti koliko si grešan. Kad si u Božoj nazočnosti, kad je Bog tu, znaš što znaš? Znaš da si grešan. Znaš da se trebaš promijeniti. Kad je Duh Sveti tu, znate što Duh Sveti radi? Duh Sveti te kori. On ti pokazuje, gledaj, moraš to promijeniti. Moram biti drugačiji. Kad je Duh Sveti tu, to ne znači da se moramo tu valjati i smijati po podu. I onda kaže, Duh Sveti je tu, onda tamo skaču, laju, rade ruglo. I onda kaže, Duh Sveti je u crkvi. Nije to Duh Sveti. To nije Duh Sveti. Kad dođe Duh Sveti, onda ti pokaže kakav si. Kad pogledaš i vidiš sve te zvijezde, onda shvatiš kako si ti malen. Ja, moj prijatelj bi rekao, mali crvić. Pa jesi, mali crvić. I jesi, mali bjednik. I pjevamo onu pjesmu, bjedniče, pokaj se sad. Ne moraš značiti, ako si
kršćani ili nisi kršćani. Ni mi kršćani smo bjednici i trebamo se pokajati za mnoge stvari u našem životu. I promijeniti se i tako dalje. I sad su oni umjesto da promijene, umjesto da se oni mijenjaju, ljudi su promijenili stih pjesme. Pa su rekli, čovječe, pokaj se sad. Da se ne bi slučajno ko uvrijedil. Kao čovječ, ajde, pokaj se sad. Ne? Ali da budemo iskreni sa sobom, kad staneš pred svetog Boga, kad te Bog dotakne, onda znaš kakav si. Ali opet s druge strane, znaš da je Bog uz tebe i da te Bog ljubi. I da je Bog onaj koji ima rješenje za tvoje probleme. I to je četvrto, s kim bi završili, kad kaže, tada dolazi k meni jedan od serafima u ruci, mu bijaše žerava što je klještima uze sa žrtvenika. I dotače se mojih usta te reče, evo, ovo se dotače tvojih usana i tvoje je bezakonje maknuto, a tvoj grijeh očišćen. Bog može riješiti tvoj problem. Bog može riješiti tvoj grijeh. Sa žrtvenika. I kad gledamo žrtvenik, znamo da je tu Isus. Janje Božje, zaklano, žrtvovano prije postanka svijeta. Isus je rješenje za sve naše probleme. Isus je onaj koji će nam oprostiti ako ćemo biti poput Izaije i reći jao meni, jer sam čovjek nečistih usana. Jao meni, jer sam grešnik. Kada tako zavapiš Bogu, Bog će ti dati rješenje. Bog će ti odgovoriti. Da Izaija nije to rekao, mislite li da bi taj serafim došao i riješio njegov problem? Ne bi. Ne bi. I tu je problem. Neki možda i nešto spoznaju, ali ne žele se poniziti pred Bogom i ne žele reći ja sam grešnik Bože, trebam tvoje oproštenje. Trebam tvoju žrtvu prihvatiti. I evo, nek nam Bog pomogne da ove četiri stvari promijene naš život. Prvo, da shvatimo da je Bog na prijestolju. Drugo, da je Bog svet. Treće, da smo mi grešni i trebamo Boga. I četvrto, kada imamo taj stav, Bog dolazi i rješava naš problem. Amen. Amen. Amen.